konkretne detalje projekta Kupari neću komentirati. Objasnit ću i zašto neću komentirati. Znači, ja sam obavio i sastanak sa povjerenstvom za sprječavanje sukoba interesa. Po njihovoj uputi sam i predao službeni upit za koji imaju, oni imaju određeni rok da mi odgovore. Oni su mi i već na sastanku dali upute kako se trebam po tom pitanju ponašati. Ja sam u skladu s tim neformalno već napravio da sam prvi kolegi u ministarstvu obavijestio sve kolege da ne želim sudjelovati na nikoj način u projektu Kupar 1, da me ne informiraju na niti jedan način sa niti jednom informacijom. Prenio sam u ovom trenutku još neformalno ovlasti na državnu tajnicu. U trenutku kad dobijem odgovor od povjerenstva za sprječavanje sukoba interesa i formalno u skladu sa njihovim detaljnim uputama ću prenijeti odgovornosti, isto tako prenijeti ću upravljačka prava nad mojim udjelom u zakonskom roku, ostalo mi je 30 dana.